Ekipa Radija GBG na trećem BH sajmu knjige ovdje u Göteborgu srećemo Tomislava Čalija iz, rekao je, iz Mostara, ali iz Danske. Tako je. Dobrodošao u naš program. Hvala i samo da kažem, ja sam iz Mostara izašao 93. kao i većina Mostaraca 93. što se i uputio se prema Skandinaviji, neki su završili u Švedskoj, ja u Danskoj. I u Danskoj sam nastavio sa pisanjem i jako mi je drago da sam dobio ovu priliku da se predstavim ovdje u Švedskoj na ovome sajmu knjiga i da sretnem sve ove ljude koji se bave istim poslom i da jedni drugima pokažemo šta smo do sada uradili. Pa evo, ako nam možeš malo ispričati čime se baviš poezijom i odakle inspiracija, koliko se baviš dugo i koliko ti oduzima vremena. Da. Pa eto, bavim se pisanjem poezije, bavim se pisanjem kratkih priča. I počeo sam, u prvoj svojoj zbirci sam rekao da dijelimo život, ne samo ja, nego svi ove izbjeglice na period prije rata, ratni i poratni. Ja sam počeo pisati prije rata i objavio sam nešto prije rata, međutim, ponukan svim onim što nam se svima desilo u ratu, počeo sam intenzivno da pišem i sa namjerom da objavim te pjesme i objavio sam prvu zbirku 2010. godine. Skupio sam te pjesme koje su vezane za rat i onda sam nastavio da objavljujem. Ispričao si jednu interesantnu priču kad si se vratio u Mostar, šta si sve mogao da vidiš po ulici. Da, to je za mene bilo strašno iznenađenje, jedna strašna stvar koju sam vidio, jer vratili smo se u Mostar, došli smo u posjetu Mostar 97. prvi put po završetku rata, gdje je grad bio potpuno i srušen i podijeljen i sa svim traumama ljudi koji su doživjeli taj rat. I polovina mostarskog stanovništva otprilike je bila iseljena, međutim, umjesto njih, za koje tu nije bilo mjesta, odjednom se pojavili neki ljudi sa svih krajeva svijeta, od Kineza, od Britanaca, od Turaka, od Ukrajinaca, Talijana, Španaca. I onda sam se jednostavno šokirao kad sam vidio da za njih sviju u Mostaru ima mjesta, a da za nas nema mjesta i da se mi tu ne možemo realno vratiti da bi živjeli tu, dok svi drugi imaju mjesta za život. I o tome imaš isto jednu. I o tome imam tu pjesmu koju sam napisao, jer to za mene bio šok. I zato je dobra pjesma. Pa vjerovatno. Jer je duboko doživljeno. Da. Šta imaš sada u planu ili radiš na nečem novom? Volio bih da izdam novu zbirku, međutim, poslije ove zadnje zbirke 2019. Nisam još uspio da skupim novi materijal za nju. Nadam se da će biti u roku od neke dvije godine nova knjiga. E dobro, hvala Tomislave, očekujemo te sljedeće godine ponovo. Hvala najljepše na ovoj prilici i na intervju. Hvala, baš mi je drago. Hvala, živjeli.